Dobrodošli, dragi moji! Sad vam donosim recept za kruh koji ste prije nekoliko sedmica vidjeli na mom Instagram profilu. Mnogi su me pitali za recept, a sad vam ispunjavam želju. Pripremite najobičnije bijelo pšenično brašno, vodu, ulje, svježi ili suhi kvasac i so. U prvom koraku pomiješajte brašno i so i dodajte ulje. Kvasac rastopite u vodi. Kod mene je voda tek toliko topla da se kvasac može lijepo rastopiti, znači malo je hladnija nego kod ostalih dizanih tijesta. To je zbog toga što će tijesto svakako nadolaziti u frižideru, pa voda može biti malkice hladnija. Mokrije sastojke dodajte u suhe i zamijesite kompaktno tijesto. U ovom slučaju ovaj korak volim da odradim ručno, ali po želji možete naravno koristiti kuhinsku mašinu. Tijesto prebacite na lagano pobrašnjenu podlogu i još malo premjesite, a zatim formirajte kuglu. Stavite ga u pomašćenu posudu, a i tijesto još malo pomastite kako se u frižideru prilikom nadolaženja ne bi osušilo i stvorilo koricu. Posudu sa tijestom ostavite na sobnoj temperaturi jedno 30 minuta da krene, znači da počne da nadolazi. Nakon tog vremena izgleda ovako, znači nije se baš previše promijenilo, samo je malkice otišlo u širinu. Vratite poklopac i ovaj put posudu stavite u frižider na 8 do 12 sati. Kao što vidite, tijesto je polako, ali lijepo nadošlo i izgleda ovako. Kako biste ga mogli izrađivati, potrebno je da ga dovedete na sobnu temperaturu. Zbog toga ovo hladno tijesto ponovo prebacite na pobrašnjenu podlogu i mijesite. Mijeseći tijesto dajete toplotu koja mu je nakon 8 do 12 sati u frižideru itekako potrebna. Kad ste formirali lijepu lopticu, prebacite je na list pek papira i prekrijte. Ja koristim jednu veću zdjelu i čistu kuhinsku krpu. Sad ga ostavite jedno 15 do 30 minuta da se još malo ugrije. To vrijeme možete iskoristiti da se umijete, obučete, pripremite sto za doručak, znači nije izgubljeno vrijeme. Zatim tijesto skupa sa pek papirom stavite u vatrostalni lonac. Kao i inače koristim svoj lonac od lijevanog željeza koji je prilično velik, tako da tijesto ima dovoljno mjesta da lijepo nadođe. Sad ga po želji možete pobrašniti i oštrim kuhinskim ili pekarskim nožem urezati mustru. Stavite poklopac na lonac pa ga stavite u hladnu renu, znači renu koju niste zagrijali. Inače je potrebno da tijesto prije pečenja ostavite na najmanje pola sata da nadođe. Na ovaj način taj korak preskačemo zato što tijesto stavljamo u hladnu renu koju tek sad zagrijavamo i na taj način tijesto ima mogućnost da još malo nadolazi i da se ujedno i peče. Nakon otprilike 50 minuta odstranite poklopac i ostavite ga još jedno 5 do 8 minuta da i sa gornje strane dobije lijepu boju. U skoro svakom od mojih videa za domaći kruh vam govorim kako je potrebno da ga ostavite da se potpuno ohladi. A u stvari sam upravo ja ta koja je loš primjer jer ga uvijek načnem dok je topao. Za mene jednostavno nema ništa ljepše od mirisa domaćeg bijelog kruha, naročito dok je vreo.
Znam, ovo nije kruh koji se ne mijesi, iako su takvi trenutno baš u trendu, ali ja vam mogu reći da dosad nikome nije otpala ruka mijeseći. Zato, dragi moj, uložite malo truda i vremena u ovo tijesto i vjerujte mi da ćete na kraju biti jako, jako sretni. Ako isprobate ovaj recept i još uz to napravite jednu sličicu, slobodno mi pošaljite sliku putem Facebooka ili Instagrama jer se uvijek radujem slikama od vaših kreacija. Linkovi do proizvoda koje koristim u videu vas kao uvijek čekaju u opisu videa. I na kraju još nekoliko savjeta i informacija u slučaju da vas upravo ovo zanima. Hvala vam na gledanju, pa se vidimo sljedećeg petka.